raspravljati o toj temi. Mi smo razgovarali prošli tjedan. Procjena je i epidemiologa i stožera da se može ići daljnju relaksaciju, tako da ćemo danas čuti prijedloge koje će nam donijeti ministar zdravstva i ministar unutarnjih poslova na temelju konzultacija sa stožerom i nakon toga ćemo sutra izvijestiti o tome koje mjere, kada i u kojem roku poduzimamo s obzirom na bitnu novost i bitnu razliku u odnosu na ranije, a to je da je omikron zarazan, ali da su u smislu ugroze za zdravstvo i njegove posljedice manje ozbiljne nego što je bilo sa ranijim varijantama COVID-19.